Biciklističke staze jako bitne u našem gradu, jako ih puno, ali se stalno i šire. Evo ovdje svjedočimo jednoj koja vodi do onih prigradskih. Biciklistička staza Osijek-Tenja napokon je gotova. Riječ je o projektu biciklističke staze grada Osijeka unutar urbane aglomeracije Osijek. Dvije su biciklističke s kojima smo ušli u ovaj projekt. Riječ je o Tenjskoj gdje se i nalazimo i o biciklističkoj stazi, dakle na Biljskoj ulici. Vrijednost projekta biciklističke staze Osijek-Tenja je 1.800.000 kuna, od čega je 85% cjelokupnog iznosa sufinancirano sredstvima Europske unije, a svega 15% iz proračuna grada Osijeka. Cilj ove intervencije u obnovu biciklističke staze Osijek-Tenja je prije svega prilagodba pravilniku o biciklističkoj infrastrukturi. Dakle, prilagodba svim onim potrebi sigurnosti u prometu koju zahtijevaju dakle, pravilnici o samim biciklističkim rutama. Osim sigurnosti, svakako nam je bio cilj i povezati migracije između mjesnog odbora Tenja i grada Osijeka, odnosno povezati biciklističku rutu, bicikliste, pješake sa linijama našeg javnog gradskog prijevoza i sa sustavom dijeljenih bicikala u budućnosti. Kao što sam rekla, vrijednost je 1.800.000, rok dovršetka biciklističke staze je kolovoz ove godine, no evo i ovim putem hvala izvođaču radova našoj osječkoj tvrtci Gravija koja je radove izvršila i prije roka. Na samoj stazi izvođeni su radovi obnove kolničke konstrukcije, zatim poboljšanje oborinske odvodnje, oborinske infrastrukture. Širina staze je 2 metra, a dužina je 2 kilometra. Također smo poboljšali i obnovili i prometnu signalizaciju i prometnu opremu. Tako da mještani Tenje koji idu u grad Osijek kao i oni koji iz grada idu, od sada mogu, od danas mogu uživati na novoj stazi. To je priča u okviru projekta Europske unije, projekta biciklističke rute grada Osijeka. Nastavljamo i dalje. Onaj najproblematičniji dio gdje već neko vrijeme mještani Tenje se pitaju a što sa onim dijelom koji je na potezu od završetka biciklističke staze Osijek-Tenja, odnosno u ovoj priči Tenja-Osijek, do samog nadvožnjaka gdje je nogostup u dosta lošem stanju i ne postojanje javne rasvjete. Grad Osijek je 2017. godine izradili smo glavni projekt energetski učinkovite i ekološke javne rasvjete, no zbog neriješenih imovinsko-pravnih pitanja, budući se na tom potezu jedan dio čestice nalazi u vlasništvu Republike Hrvatske, a dvije čestice u privatnom vlasništvu. Početkom ove godine riješili smo imovinsko-pravne odnose, sve čestice prešle su, postale su vlasništvo grada Osijeka, tako da smo krenuli u izmjenu projektne dokumentacije i u skoro vrijeme ćemo i na tom potezu od kraja biciklističke do samog nadvožnjaka povezati i energetski učinkovitom javnom rasvjetom. Kroz koji dan, najvjerojatnije iza praznika 1. maja, dakle od idućeg tjedna, ćemo krenuti i u rekonstrukciju i uređenje nogostupa. Vrijednost radova je 450.000 kuna, dionica je u dužini 500 metara i radove će izvoditi naš Unikom. Tako da ćemo po završetku tih radova imati mogućnost voziti se biciklom i šetati na novo uređenoj i biciklističkoj stazi i novo uređenom nogostupu na cijelom potezu od kad krenete iz Tenje pa do ulaska u grad.